za ove pripreme sam stvarno ponosan na djelatnike Zoološkog vrta grada Zagreba. Želimo vam svima, nam svima nekako dati taj božićni ugođaj, ali naravno mi smo na otvorenom prostoru pa možemo i poštivati epidemiološke mjere, ali potrebno nam je svima malo topline, božića i nade. Tako da smo pripremili bogat program, naravno ne u onom obimu koji bi bio sa više koncerata ili nekog više druženja, ali uz tu jednu božićnu atmosferu i sve ono što uz to ide od kobasica, mirisa kuhanog vina, punča i svega drugog, pogotovo će naši mlađi sugrađani moći uživati i u divnim životinjama koje imamo, ali kroz sve to vodimo onu našu poznatu priču o zaštiti ugroženih vrsta i potrebi oko zaštite prirode. A roditelji će, ali i djeca, uživati u ovom, ja vjerujem da i sami vidite, bajkovito uređenom zoološkom vrtu u gradu Zagrebu. U dane vikenda, petkom, subotom i nedjeljom, zoološki vrt će raditi do 20 sati, pa će svi moći upravo osjetiti tu atmosferu. Mogu doći preko dana, vidjeti sve životinje, a po noći naravno uz nužne mjere, odnosno nećemo uznemiriti niti jednu životinju, niti svjetlosnim instalacijama, niti životinje koje ne smiju biti uznemiravane noću, neće biti. Kažem, dođite još za dana i ostanite u bajkovitoj večeri. Skoro 7,5 hektara zoološkog vrta grada Zagreba dobilo je, možemo reći, novi sjaj, nekoliko desetaka tisuća lampica smo utrošili da bi ovo izgledalo ovako bajkovito. Mislim, zoološki vrt je i sam po sebi svako godišnje dobro poseban, ali ovog adventa bit će nešto drugačiji. Pripremili smo z različitog sadržaja, a što se tiče lampica, uređenje je trajalo skoro mjesec dana. Nekoliko lokacija imamo za fotografiranje, za sve one naše posjetitelje da mogu napraviti najbolje selfije u ne cijelom Zagrebu, nego u cijeloj nam domovini. Uređenje zoološkog vrta za advent se utkano puno ljubavi, ljubavi djelatnika koji ovdje rade i dali su na neki način sebe da bi prikazali zoološki vrt u ljubavi.